Kada se HDZ ne bi bojao za vlastiti izborni rezultat, onda ne bi skrivao i taj datum kao zmija noge. Dakle, sasvim je normalno u demokraciji, kao što su se najavili europski izbori, da i mi na vrijeme znamo kada će biti ovi izbori. Mogu biti sada kroz koji mjesec, mogu biti na proljeće, a mogu biti i na jesen. Nemam nikakva predviđanja, mi smo spremni kada se god oni održali, a naravno da zazivamo da budu što prije, upravo zbog ovakvih stvari. Dakle, mi smo trenutno u talačkoj krizi. HDZ-ova koruptivna hobotnica je premrežila sve sfere društva i onu ključnu sponu između politike i građana koja se događa putem medija, ovdje vidimo da je ona u bitnome narušena, jer su čak i mnogi koji djeluju u medijima primili honorare zato da bi radili svoj posao subjektivno, na njemu zaradili promovirajući određene vijesti, odnosno određene politike koje su u interesu HDZ-a. To nije slobodna država, to nije društvo za kakvo se borimo. I na izborima ćemo pokazati, vjerujem da i građani stoje na našoj strani. A što se tiče premijerskog kandidata, naravno da je trenutno izlišno o tome govoriti, s obzirom da ne znamo ni kolika nas kampanja očekuje, niti kada će biti izbori. Mi smo spremni, mi smo se među sobom dogovorili, mi na svome programu radimo i kada dođe trenutak da službeno krećemo u kampanju, reći ćemo tko će biti i naš premijerski kandidat, premda tu funkciju ne vidimo senzacionalistički, kao nekoga tko će istrčati pod svjetlima reflektora, nego samo kao vođu tima i prvoga među jednakima, jer se ovdje ne radi o izboru za premijera, nego se radi o parlamentarnim izborima, o zastupnicima, gdje će se svaki od nas morati moći angažirati i dokazati u onoj izbornoj jedinici kojoj pripada, s obzirom na građane kojima se tamo obraća.